Predsjednik Rusije Vladimir Putin poručuje da je simbolično to što je njegova prva međunarodna posjeta nakon stupanja na dužnost predsjednika realizovana upravo u Kinu. Ovo su glavne izjave Putina nakon sastanka. Česti susreti ruskog i kineskog predsjednika za Zapad su noćna mora i svedoče o jačanju odnosa Moskve i Pekinga. Evo šta su ovaj put dogovorili i u čemu su se usaglasili Putin i Xi, pod navodnicima na radost Zapada. Glavne izjave Putina nakon sastanka su sljedeće. Moskva je zahvalna kineskoj strani na inicijativama koje iznosi Peking u vezi rješavanja ukrajinske krize. Rusija i Kina solidarno rade na formiranju pravednog svjetskog poretka zasnovanog na međunarodnom pravu. Rusija i Kina nameravaju da nastave da ulažu napore na integraciji Međunarodnog ekonomskog saveza i inicijative Pojas i put. Međusobna trgovina i investicije Rusije i Kine pouzdano su zaštićeni od negativnog utjecaja trećih zemalja. Postoje planovi za jačanje kontakata preko banaka. Moskva i Peking pridaju veliki značaj partnerstvu koje predstavlja model odnosa susjednih zemalja, a ovo su glavne izjave Xi Jinpinga. Rusija i Kina smatraju da je političko rješavanje ukrajinske krize ispravan put. Stav Kine po tom pitanju ostaje nepromijenjen. Kina i Rusija zajedno će raditi kako bi donijele više koristi za obe zemlje i dale odgovarajući doprinos globalnoj bezbednosti i stabilnosti. Kina i Rusija štite međunarodni sistem sa centralnom ulogom Ujedinjenih nacija i svjetski poredak zasnovan na međunarodnom pravu. Kina se nada da će uskoro u Europi zavladati mir i stabilnost i nastavit će da igra konstruktivnu ulogu. Kina i Rusija će se pridržavati principa nepridruživanja blokovima, nesukobljavanja i građenja odnosa koji nisu usmjereni protiv trećih zemalja. Kina i Rusija će produbljivati političko međusobno povjerenje. Kina i Rusija će podržavati stvaranje multipolarnog svijeta. Kina i Rusija su demonstrirale primjer izgradnje novog tipa odnosa i veza između susjeda, prenose mediji.